stojanje u danu koji će trajati 50.000 godina bit će mučno, bit će tegobno. Vidjet ćeš ljude, vidjet ćeš jedne ljude crnih lica. Na jednoj strani vidjet ćeš ljude crnih lica, na drugoj strani vidjet ćeš ljude bijelih lica. Međutim, kako je tvoje lice? Pitaćeš iskupljene ljudi, recite mi, kako je moje lice? Obavijestite me kako je moje lice. Vidiš ljude crnih lica, vidiš ljude bijelih lica. Obavijestite me kako je moje lice. Je li bijelo, je li svjetlo pa da se radujem? Ili je crno, ili je mračno pa da plačem, da jadikujem? Kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Alu Imran, jevme te bjeddu vuđuhu, te svedu vuđuhu. Onoga dana kada neka lica budu bijela, a neka lica budu crna. فَأَمَّا الَّذِينَ سْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ. A oni čija lica budu crna, čija lica budu mračna, zar ste uznevjerovali nakon što ste bili vjernici? Zato sada iskusite patnju zbog toga što ste postali nevjernici. وَأَمَّا الَّذِينَ بِيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. A što se tiče onih čija će lica biti bijela, oni će vječno uživati Allahu subhanahu wa ta'ala.